Pozdrav Stuberi, dobrodošli u novi klip. Danas radimo nešto drugačije. Ako ste vi stari fan i gledate nas oduvek, znate da smo mi nekada bili S-Tec. To jest da smo se bazirali na tehnološkim stvarima. Danas se malo vraćamo ka tome, a i ostajemo ipak iskreni ka Stuberima, ka skečevima i klipovima. Jer danas radimo kako montirati klip, to jest kako Stuberi montiraju klip. Za vas sam našao jedan jako jednostavan program koji se zove Filmora, samo Filmora se zove. I evo, već sam ga upalio, kao što vidite. Sada imam tu opciju da biram format slike 4.3 ili 16.9. Normalno 16.9 to je standardna rezolucija za YouTube. I možemo da izaberemo ili Easy mode ili Full feature mode. Easy mode je veoma jednostavno, znači to je, on vam radi montažu za vas, otvorite i izaberete stil montaže koji želite, to je tipa, ne znam, sport, ako ste snimali neku košarku sa drugarima, pa imate nešto kao prijateljstvo, ljubav, šta ja znam, izaberete jednu od tih kategorija, samo prevučite klipove i on vam sam izmontira. Normalno, većina vas to neće hteti, ali otprilike to je toliko jednostavno da ne moram ni da vam objasnim. Ali sad idemo u Full feature mode gde imate sve opcije programa da montirate. Danas ćemo da montiramo jedan stari klip. Vidimo šta je ovo. Znači, ovo su stare epizode GTA 5 smo snimali, to jest mislim sam ja ovo snimao. Da mu se porodica. O da, gledajte taj facecam, gledajte kako sam imao lepšu kosu tada. Čudo. Uglavnom, nađete klipove koje želite da ubacite, zaokvirite ih i jednostavno samo prevučite u program. Tadam! Rešili ste pola posla. Sada ću ja polako da vam pokažem šta sve može da se radi i koliko je stvari ovo jednostavan program za korišćenje. Prevučite dole na vremensku liniju. I sad recimo imate svoj intro. Meni je već intro ubačeno u ovom klipu, tako da sad ću vam pokažem kako ćemo to da ga simuliramo kao da smo bacili i intro. Evo, opustimo klipa. Taj S-Tec intro. Ti glasovi. I sad ćemo tu da presečemo, evo ovako cut. I recimo, evo, ako vidite, to je jedan intro, da kažem. Znači, to stoji vaš intro, to vi možete sami da napravite. Ako vam se to možda sviđa, možemo snimati jedan klip kako praviti intro. Pošto uskoro ćemo pravimo novi intro za Stubere. I recimo, želite da počnete gameplay sa vožnjom kola. I napravite jedan cut ili da isečete klip. Jednostavno, veoma nacrtane su vam makaze, tako da nema šta puno se razmišlja. Presečete klip, obrišete, cap i počinje vam klip posle intra. Počinje vam vožnje auta. Recimo sada to je jedan uvodni deo i sad kao vi ste krenuli na misiju i hoćete da odmah prebacite na misiju, jer ko želi da vas gleda kako vi vozite kola, to nikome nije zanimljivo, pogotovo ja nemam pojma da vozim kola, kao što vidite tu nisam znao ni da ugasim muziku, tu i tamo svuda se negde slupam. Ja sam se navozao, čoveče. Možda je bila misija da vozim kola, verovatno jeste. Evo, šta vidite kako se premota, stavite tu miša na ovu vremensku iglu i premotavate do, evo recimo tu je jedan dijalog. I to ćemo opet, znači, presečemo, obeležimo ovaj deo koji nam se ne sviđa, brišemo. Sada hoćemo da, da nema tako jak prelaz sa jedne scene na drugu. Suviše je, suviše je edgy i sad želimo da ubacimo, kako se zove, neki prelaz sa jedne scene na drugu. I kao što vidite, to je veoma jednostavno izgleda, imate tu transitions, to znači kao prelazne scene ili prelaz samo. Kao što vidite, tu možemo da vidimo kako će to da izgleda. Ovo je nešto kao da se sećaš šta je bilo, tako imam osjećaj da tako izgleda. Kao, kad se ja setim kad sam divanio s nekim ili nešto radio. Nemo šta je ovo. I ovo sve su neke lagane, brze. Možda ovo. Wow, that's pretty good. Ej, da nađem nešto. Evo imate i sa animacijama. Recimo, hoćemo Paper Airplane. To mora se skine. Kao što vidite, imate to non-stop update-u i dodaju nove transitione, tako da ne znam, ako je sad Božić, dobijete božićne transition. I tu sad tako jednostavno online se update-uje, skinete i evo vidite, veoma brzo ide. S obzirom na užedniku imamo jako spor internet, ovo je više nego brzo. Verujte mi na reč. I sad kako se to radi, mislim da je već apply-ovo prelaz. I ajde vidimo. Odlično, ja mislim da, eto, jedna zanimljiva, on malo onako veseliji prelaz, da kažem. Evo imamo i srce. Ajde vidimo šta srce radi. Wow. Evo je, ovo je nešto ljubavno. Ajde, ja mislim da će biti zabavno ako uradim nešto ljubavno. Nema veze što ovo u stvari nije ljubavno. Koga šiš. Evo tu kreće dijalog. I ajde sad ovu scenu učinimo veoma romantičnom. Iako očigledno nije romantično, tu ljudi vode neke dijaloge, nema veze sa romantikom. A sad ćemo pokazati kako jednostavno montaža može da promeni osjećaj svakog klipa. Evo tu ćemo presečemo, recimo taj deo ćemo da montiramo. Prvo što ćemo da uradimo jeste, evo, idemo redom. Filters. Moramo sad naći nešto što izgleda romantično. Ovo priličnost. Ovo je više nešto kao šareno. Tražimo nešto romantično. Neka srca možda, da li ima srca? Vidite koliko tu ima raznih efekata i svega, ne imamo kako ovo izgleda. Za sada nam je ovo najbolje, ali ajde još malo potražimo, sigurno ima nešto bolje. Snow... Mirror... Koncert... Rainbow... Piše romantik, mislim, ne znam gde sam ja gledao, lepo piše romantik. I kao što vidite, veoma je romantično. Normalno, jednostavno, samo privučete efekat na liniju. Evo što vidite, tu malo da zoomiramo. Ovo je sad, prelazimo sa ove scene da se vozi na lepu. Uf, malo je prejak ovaj prelaz, možda ćemo ovako. Da, to je to, krećemo. I sad možda malo ovi glasno pričaju. Ako želite to da smanjite, evo imate tu sa desne strane, ako možete vidite moj mišak, kliknite na audio mikser. I ovdje imate tačno šta stoji, šta želite da smanjite. Recimo ovaj video, to je ova prva linija vremenska, je video. To ćemo smanjiti na nekih, recimo minus 12, čisto da imamo prostora za sledeće što ćemo da uradimo, a to sledeće je muzika. Evo vidite, to je drugi tab ili drugi prozor koji možete da otvorite, jeste muzika. Sad tu već imate dosta, kako se zove, već za džabe, znači ovo možete koristiti u svojim klipovima, nikom ništa neće reći. Odlična muzika, pomalo je hipsterski, ali šta ima veze, to je moderna muzika. I sad tražimo nešto onako fino, romantično da kažem. Tender and sentimental. Šta kažete na 3 books? Deluje mi romantično. Sad ćemo to da skinemo. I samo želim da vam kažem da muzika može mnogo da vam utiče na vaš klip, tako da muzika treba da bude alat, treba da vam pomaže u klipu, da dođe do života, da podigne to što vi želite da kažete. Nemojte samo baciti muziku da biste ubacili, znači trebate da ubacite muziku da ima smisla zašto je ona tamo. E sad evo, kao što vidite na 40% smo, znači suviše često vidimo da odem na neki novi YouTube kanal, na primjer ako vi želite da budete YouTuber, odem na neki novi YouTube kanal i klip počinje, znači dobijem srčani udar koliko je ekstreman i ekstremna muzika, znači ono počinje, ne znam, neki Jabu, Johnny Zomi, neki youtuber snima Minecraft i intro mu je dubstep, Skrillex, ono vrte se slova, eksplozije, sonični udari, znači nema šta se sve ne dešava. To je toliko ljudi ekstremno i to nema nikakvu svrhu, ne izgleda cool, izgleda previše napadno. Ako snimate Minecraft, onda možda možete da uzmete neku muziku iz Minecrafta za intro. Ako snimate GTA, onda uzmete neku muziku iz GTA. Naprimjer, ako snimate neku akcijnu igricu da ima puno akcije, da kažem, onda stavite akcijnu muziku. Inače, osim ove muzike, na YouTube Audio Library imate dosta muzike koje možete da skinete, koja će vam sigurno pomoći. Mislim, mogu da vam kažem da to i mi isto koristimo i svi ostali youtuberi, tako da kad neko napiše u komentarima a joj kopirate muziku od Anđeli Nađe ili kopirate muziku od Serbijana, to nije istina jer svi koristimo istu muziku, niko nikoga ne kopira, svi koristimo muziku od YouTube-a. Ajde sad kad smo to sve rekli o muzici, možemo nastaviti dalje. Sad recite da vama on izgleda romantično. O da, romantika, predivno je, predivno. I eto, uradili smo jednu romantičnu scenu, čisto da imamo za primjer. Kao što je to, recimo, ako hoćete možda intenzivniju muziku, da malo odzoomiram. Evo, možda je tu malo intenzivnija. Pa recimo sad presečemo taj deo muzike, obrišemo ovaj prvi i prevučemo na početak opet klipa, da vidimo da li sad to izgleda malo bolje. A otprilike ista muzika, oni su tako konstantno ubacili muziku. I evo, skratimo pesmu i sad hoćemo da, recimo, ubacimo neku akciju. Da li ima negde akciju u klipu? Šta je ovo? Preslačenje. Nema akcije, nimo, tu sam ubacio još jedan klip. ASDSDS, to znate da niko nije savršen što se tiče imenova klipova. E, evo akcija. Sad ćemo da isečemo, obrišemo ovaj prvi deo, ubacimo neki prelaz sa romantike na akciju. Opet idemo recimo na transition, sad nećemo srce, nego ćemo recimo, šta je ovo, nešto hakerski delo. Ovo mi se baš i ne sviđa. Da li imamo nešto akcijono? Da imamo ovo, kako mi se čini. Ej, that's pretty good! Kao što vidite, to je zanimljiv prelaz. I ako pustimo sa romantike, odmah prelazimo na uperen pištolj. Šta ćemo sad uradimo? Sad ćemo da dodamo neki novi elements. Šta je elements? To da, evo, sada napišemo da znamo da je akcija, da je krenula akcija. Kao što vidite, evo, tu ima puno romantičnih stvari, tako da ajde ubacimo na ovom prelazu neku romantiku. Šta ćemo stavimo? Evo, piše love. Evo, to mora se skida. Hoće se brzo skinuti. Nećemo. Ne, da ne čekate tu da gledate, samo playte. Evo, tu ćemo da ubacimo, da vidimo play. It's love. Ovo je odlično, znači ovo je predobro. Daj da ubacimo još nešto ovako malo zanimljivo na brzinu. It's love. Ćemo ovo je srculence, opa. It's love. Ovo je genijalno, ja ću ovaj klip na kraju da uploadujem na Stuberi, montiram do kraja. I kreće akcija. Recimo sad hoćemo da dodamo mis sam, vidite da imate toliko preseta, to jest već napravljenih modernih tekstova, znači ovo je iskreno, gledaj ovo, znači toliko ima, znači ovo nije normalno koliko stvari možete da koristite. U svakom klipu da stavite jedan novi tekst. Recimo možda ovo, vidimo da li izgleda kao akcija. Evo ima i horror. Happy Halloween. To što sam pričao da ima ovaj... da imaju ti update-i. Ajde recimo ovo izgleda prilično cool. Da imamo kako što izgleda. Don't wake the dead. Kako možemo da menjamo tekst? Očigledno sam trebao malo se pripremim za ovaj klip, pošto... evo ga, kliknete dva put klika, veoma jednostavno, nema šta puno se razmišlja. I možete menjati font, kao što vidite. Evo jedan od mojih omiljenih fontova, ovo smo koristili u filmu sa Milom. Advanced. Evo ga, Advanced. Da li tu mogu da menjam tekst? Ne želim to. Aha, evo, Don't Wake the Dead. Ma, tekst here rišemo, Don't Wake the Dead. Promenit ćemo na krenula je akcija. Kako se čini to? Ja vidite malo baš stoji više na lijevoj strani, tu ćemo da centriramo. Ok, to nije centrirano. Malo ćemo ovako da ga... sad je više centrirano. Ok. Kao što vidite, tekst se promenio. Da, da se vratimo, kako se vraćamo nazad na... Ok, aha, kliknem samo ok. Vratim se nazad, imamo to izgleda prelaz sa... Krenula je akcija. Zabuna. Super. I sad ćemo na ovaj drugi klip gde je akcija. Da, dodamo neki akcioni overlay. Šta kaže? Old film. Da li ima? Ajde neki filter, dosta ovaj... A ne, smo prvo stavili filter ili overlay? Čekajte sam da pogledam. Romantik ovo je bio. Ovo ne može da se menja. Aha, ovo je bio filter, sad ćemo stavimo neki... Opa. Sad ćemo stavimo neki overlay. Pošto smo već stavili filter. Šta je ovo? Viewfinder. Malo ekstremno. Evo, ovo mi se sviđa. Sci-fi. Ovo kao da je... ali je ovo dobro, čovječe. Očekujte ovo u novim Stuberim klipovima. Šta je ovo? Vidimo kak je. Znači, brdo prelaza. Recimo... Evo, kao da je pala noć i sad je neka noćna akcija, da kažem. Nemojte to shvatiti pogrešno, molim vas. Kreće akcija, kao gledam kroz dvogled preko noći. Tamo imamo i u igrici neku masku. Čisto da im koliko dugo već traje ovaj klip. Snijemo već 20 minuta. Aj, jao. Ja mislim da je vreme da završim ovaj klip, da je 20 minuta stvarno možda i previše. Nadam se da ste nešto naučili, inače da, pošto sad već gledamo gameplay, da vas podsjetim da imamo još jedan kanal koji se zove Stuberi Family, znači ovo je samo za verne fanove koji gledaju klipove do kraja. Tamo snimamo gameplayeve i ako neko od vas možda želi da postane youtuber, želi nešto novo da nauči, pošto se meni ovo baš svidjelo ovaj tutorial, možete slobodno da napišite u komentarima Sićo Stuberu snimaj još tutoriala i snimat ćemo još tutoriala, ali će biti na tom drugom kanalu Stuberi Family, link će biti u opisu normalnog klipa, tamo možete vidjeti gameplayve, a ako želite vidjeti neke tutoriale kako postati youtuber, kako montirati, kako ovo, kako ono, ja ću biti više nego sretan da vam pomognem, tako da ajde sad uradimo jedan outro gdje ćemo napisati hvala vam što ste gledali. Još jedan klip. Evo, the end, savršeno. Stavit ćemo ga. Jesam ga okačio? Jesam. Ućemo u klip. Sad smo već naučili kako se mijenja. Kliknemo na the end. I napišemo hvala na gledanju. Ok, ovo očigledno preveliko. Smanjimo font na recimo 60. A i to je dalje veliko, smanjimo font na... Da li možemo samo se pomjera ovako, font? Ok, odlično, ne moramo više smanjimo. Sad ćemo i ove, kao što vidite, sve to može posebno da se edituje i menja. Tako ćemo da proširimo ovu pozadinsku animaciju, kliknut ćemo OK, OK. I završio se klip. Sada igrica odlično izgleda. I hvala na gledanju. Savršen način da se završi klip. I sad pošto smo završili klip, normalno bitno je da se eksportuje, to znači da se izbaci klip, kliknete Export, Upload to YouTube, možete direkt odmah da uploadujete na YouTube, nevjerovatno, ovo još nisam video. A recimo mi ćemo samo da eksportujemo na naš kompjuter. Možete da birate rezoluciju, kao što vidite ovo je HD, evo možete stavite Full HD, vidite ovo je Miloševa rezolucija, ovo je Full HD, to će on kad stigne, obećaj na 100 kada će biti Full HD, ali je ostao samo HD, nema veze, oprošteno mu je, šta kaže dalje, evo možete birate kvalitet klipa, recimo stavite Better, to je dovoljno za YouTube jer sad na ovom YouTube još i kompresuje, 30 fps-a, YouTube vam smanji na 24 fps-a, tako da sve možete da eksportujete na 24 fps-a, jer to je ono sigurica. Koji format? E sada, MP4 po meni je najbolji, ja sve eksportujem u MP4, šta tu još ima YouTube, nadao smo sve već vidjeli. Evo recimo MP4, nazovemo klip romantična akcija, to možda zvuči pogrešno, ali naravno da nije. Da ćemo da eksportujemo recimo na pozadinu, ok. 36 MB solidno, 56 sekundi još solidnije i kliknemo Export. Kao što vidite dok se eksportuje možete staviti sound reminder da se obavesti zvučno da je klip gotov. Da ugasi kompjuter, recimo ako imate jako dugačak klip ili imate možda stariji kompjuter koji duže eksportuje, stavite shutdown kompjuter da on preko noći eksportuje i kad završi on se ugasi i do nothing. To znači da ništa ne uradi. Ja ću staviti sound reminder i evo, tu možete čak i da vidite do kog frame-a je stigao, dok je stigao sa eksportovanjem, evo vidite, eksportuje se romantični deo. Mogu reći da mi se baš sviđa ovaj editor, već idemo onaj sci-fi. Animacije su mi se baš svidjele, to ćemo sigurno negdje koristiti u klipovima. Kao što vidite ima puno filtera, to dok se sve istroši, dok se sve isproba. Možete snimiti 200 klipova, dotle će ljudi da zaborave onaj prvi klip pa možete sve iz početka. Oho, evo završio je eksport i ovo mi se jako sviđa, ovo je ovdje ubaci i ostali programi. Piše Find Target, to znači da vam otvori tamo gdje je eksportovano. Wow. Znači, to mi se jako sviđa. I sad doćete da uploadujete. Kao što vidite, mi već uploadujemo neki klip. Znači, otvorite YouTube, kliknete Upload. I samo prevučite klip. Vamo levo. Da otvorimo da imamo da li je sve lepo eksportovano. Odlično, odlično. Evo počinje klip. Kao što vidite, Facecam. Kreće romantika, sve je lijepo, sve je savršeno, ja gledam šta se ne dešava, zašto je romantično, počela je akcija, krenula je akcija i evo, zeleno, tu smo ovdje ubacili neku akcijnu muziku, zaboravio sam, a u suštini isti princip kao i romantična muzika, tako da ljudi, vidimo se u sljedećem klipu. Ako vam se sviđa ovakve klipove, nemojte zaboraviti da ostavite u komentarima. Siću snima još tutoriala o editovanju, pa ćemo to da uradimo. Kao što vidite, gameplay možete da vidite na Stuberi Family koji će biti u opisu klipa. Šta još da vam kažem? Ljudi, vidimo se u sljedećem klipu. Stuberi će pokušavamo da izbacimo svaki dan u 8 sati. Do sada smo to uspevali već dosta dugo, pokušat ćemo to da održimo do kraja. Pa šta kaže? Da, da imamo 26 minuta. Hvala što ste ovako dugo gledali. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao ljudi.